Danas više nego ikad potrebno nam je zajedništvo i solidarnost. Mi kao profesionalni rukometaši uvijek smo usmjereni na borbu i natjecanje. U ovoj borbi svi smo jedno. Samo zajedničkim djelovanjem, jedinstvom i solidarnošću možemo prebroditi ovu krizu. Koronavirus je pokazao ranjivost ljudske rase. Stradavali smo i fizički i emocionalno. Stradavali smo od prijatelja i od neprijatelja. U ovoj priči svi smo mogli biti i pozitivci i svi smo mogli biti i negativci. Trebali smo jedni druge, a morali smo bježati jedni od drugih. Stjerani smo u kut, a tjerani smo na djelovanje. Ipak, ograničenje se pretvorilo u priliku, a strah od bolesti u dodir ljudskosti. Ispalo je da ono što premostiti možemo je ravnodušnost, čovjeka prema čovjeku. Virus nas je pozvao da srušimo zidove između nas, a na njihovom mjestu izgradimo mostove empatije, hrabrosti, povjerenja i solidarnosti. Trebali smo i shvatili da svako može učiniti nešto. Netko spašavanjem života, neko humorom, neko materijalno, a neko moralno. Svako je na svoj način žrtvovao sebe i u tom procesu stvorio zajedničko mi, ispred svojega ja. Osim straha, neizvjesnosti, tuge i gubitka, virus je potaknuo još jedan osjećaj. Osjećaj dužnosti prema bližnjemu i spremnost sudjelovanja i u tuđim bitkama. Bitka protiv pandemije još nisu završene, ali se one u Hrvatskoj trenutno uspješno vode. Čekajući još bolje dane, nastavljamo dalje jedni s drugima i jedni za druge. Kao olimpijski pobjednik znam da ovu disciplinu i odgovornost mogu pobijediti, pa tako i mi svi skupa budimo odgovorni, disciplinirani, solidarni, puni pozitivne energije i zajedno ćemo pobijediti ovu situaciju. Pozdrav svima! Moje ime je Jelena Despot i Karlovčanka sam koja radi za Europsku komisiju u Briselu gdje živim zadnjih godinu dana. Posljednjih mjeseci naš svijet se doslovce preokrenuo. Naša uobičajena svakodnevnica čini se vrlo udaljena. Međutim, ono što ovu situaciju čini jedinstvenom je da smo svi dio rješenja. Svi mi kao građani, ali i poduzeća, gradovi, regije, narodi i cijeli svijet. I upravo to dolazi do izražaja u ovoj pandemiji. Istina je da je Europa sada postala zaista svjetsko srce solidarnosti. Prava Europa se pokrenula. Imamo Europu koja je spremna pomoći kada je to najpotrebnije. To je Europa u kojoj medicinski tehničari iz Poljske i liječnici iz Rumunjske odlaze u Italiju i u najvećim žarištima koronavirusa poput Milana i Bergama spašavaju ljudske živote. Svi zajedno borimo se protiv ove pandemije. Tu su i Česi koji šalju 10.000 maski u Španjolsku i ostale zemlje. Zrakoplovi koji prevoze bolesnike preko granica u slobodne jedinice intenzivne njege u Njemačkoj. Budućnost su i Bugari koji šalju zaštitnu opremu Austrijancima i Austrijanci koji šalju zaštitne maske u Italiju. To je EU u kojoj Njemci šalju respiratore i spašavaju živote Španjolaca, u kojoj se oboljeli Francuzi prevoze u bolnice u Češku i tako dalje. Sve vrste opreme pute u svim smjerovima diljem Europe, od onih koji imaju viška prema onima kojima je potrebno. Snagu i solidarnost Unije osjetili su i tisuće Europljana koje je pandemija zatekla u inozemstvu. U Vijetnamu, Južnoj Africi, Argentini i raznim mjestima diljem svijeta, a koje su upravo avioni Europske unije vraćali u njihove zemlje. Svakim od tih dijela solidarnosti Europa se pomalo izdiže iz krize i uz ovakvu podršku uskoro ćemo se potpuno osoviti na noge zajedničkim snagama. I zato poruka za kraj, samo se solidarnost dijeli dalje. Pozdrav! U svojoj nogometnoj karijeri prošao sam čitav svijet. Na terenu se borimo svi za pobjedu, pokušavamo naše protivnike pobijediti, ali u ovoj borbi uzrokovanom pandemijom koronavirusa svi igramo za istu momčad. Vidljivo je to svakog dana. Iako je to moja domovina Hrvatska, ja sam trenutno u Grčkoj i svakodnevno se vidi solidarnost na djelu. Države se međusobno pomažu, manje potrebite šalju onima kojima više treba, prava solidarnost i humanost je na djelu. Zadnja svjetla točka je akcija Palčići i Bad Blue Boysi u suradnju u spašavanju djece iz Petrove bolnice.
Bog svima, moje ime je Bob Milan, ja sam glazbenik iz Karlovca. Javljam vam se ne baš potpuno iz izolacije jer sa mnom je gitara, a javljam vam se vezano uz proslavu Dana Europe koji se tradicionalno obilježava 9. svibnja. Nažalost, ove godine zbog mjera zaštite koje su na snazi protiv pandemije koronavirusa, kao i zbog potresa koji je pred nešto više od mjesec dana pogodio Zagreb i središnju Hrvatsku, svi smo doma, svijet je puno drukčiji i svi radimo koliko možemo da ljudima oko nas bude bolje. A to je i tema ove proslave Dana Europe, solidarnost. Solidarnost ide dalje, iako mi ostajemo doma, iako na taj način i mi pomažemo ostajući doma ili pomažući onima kojima pomoć treba. Mnogi od naših sugrađana su nesebično pomogli tijekom ove epidemije i tijekom raščišćavanja štete od potresa i za to im puno hvala, ali bi svi mogli, ako smo mi dobro, barem malo pomoći nekome pored nas kome nije dobro. Zato ću ja probati uz ovu pjesmu Lean on me prenijeti tu poruku solidarnosti dalje i vama, pa možda nekome od vas bude lakše. Dakle, solidarnost ide dalje iako mi ostajemo doma. Sretan vam Dan Europe, shine on! Sometimes in our lives we all have pain, we all have sorrow, but if we are wise, we know that there's always tomorrow. Lean on me when you're not strong, and I'll be your friend. I'll help you carry on, for it won't be long till I'm gonna need somebody to lean on. So please swallow your pride if I have things you need to borrow, for no one can fill those of your needs that you don't let show. You just call on me, brother, if you need a hand. We all need somebody to lean on. I might have a problem that you'll understand. We all need somebody to lean on. Lean on me when you're not strong. I'll be your friend. I'll help you carry on, for it won't be long till I'm gonna need somebody to lean on. Povodom Svjetskog dana plesa, renomirani plesni umjetnik Matija Ferlin u svojoj poruci napisao je: u kaosu vremena nešto se promijenilo. U kaosu vremena možda se sve promijenilo. U kaosu vremena možda se najviše promijenilo nešto što nam je svima zajedničko i što svi dijelimo. Kretanje. A za nas plesače kretanje je i ples. Jednako kao i sloboda svakodnevno se povezivati s ljudima, poziv na bliskost, druženje i međusobno pomaganje. No koji god oblik kretanja odabrali, uvijek ga možemo iskoristiti za pomicanje društvenih granica i normi, za podizanje kulturnih uskličnika ili jednostavno za širenje solidarnosti i zajedništva. Dok smo još uvijek doma i promatramo svijet kroz naše virtualne prozore, ovim putem želimo svima čestitati Dan Europe,
te podsjetiti koliko je važno, a osobito kada se sve vrati u okvire normale, neprestano se trenirati kako što više imati razumijevanja jedni za druge, za tuđe probleme i životne potrebe, te pružiti ruku pomoći tamo gdje je ona najpotrebnija. Stoga ostanimo solidarni, širimo razumijevanje i odgovornost, jer jedino kroz pozitivu i međusobno suosjećanje možemo pobijediti baš svaki izazov koji je pred nama.